Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja, svezak peti, dio prvi, 18. poglavlje. Pastir Ana vodi Isusa prema Acibu. Isus hoda brdovitim predjelom. Nema velikih brda, ali se treba neprestano uspinjati i silaziti preko bregova i mnoštva potoka, sve veselih u ovo doba koje je svježe i novo, a bistrih kao nebo, mlađahnih poput prvog lišća koga je sve više po granama. Ali makoliko da je ovo doba lijepo, veselo te širi srce, ne čini se da je Isus mnogo obradovan u duhu, a još manje od njega apostoli. Idu po sve šutljivi po dnu jedne uvale pred njihovim očima uskrsavaju samo pastiri i stada. Ali čini se da ih Isus i ne vidi. Isusa trgne neutješni uzdah Jakova Zebedeva i njegove neočekivane riječi, koje su plod mučnog razmišljanja. Jakov kaže i porazi, samo porazi, kao da smo prokletnici. Isus mu položi ruku na leđa. Ne znaš li da je to sudbina najboljih? Ah, to znam od kad sam s tobom. Ali od vremena do vremena dobro bi bilo i nešto drugačije. To smo prije i imali kako bi podigli srce i vjeru. Sumnjaš li u mene, Jakove? Koliko boli dršće u glasu učiteljevu. Ne! Ipak taj ne nije u istinu odviše siguran. Nešto ipak je po srijedi. Što onda? Ne ljubiš li me više kao prije? Nije li ti oslabila ljubav vidjevši me ovako odbačena i smijana? Ili samo kako nehaju za mene po ovim feničkim krajevima? Isusov glas drhti od plaća, makar nema ni jecaja ni suza. To plače njegova duša. To ne, gospodine moj, moja ljubav prema tebi raste da pače time više što vidim da nisi shvaćen, da nisi voljen, da si ponižen, ražalošćen i da te ne gledam takva da bih mogao izmijeniti srca ljudi, bio bih pripravan položiti svoj život kao žrtvu. Moraš mi vjerovati. Nemoj mi skršiti srce koje je već toliko potišteno što vidim da sumnjaš da te ja ne ljubim. Inače, Počit ću u skrajnost. Vratit ću se natrag i osvetit ću se onima koji te žaloste, da dokažem da te ljubim, da otklonim ovu sumnju, pa ako me uhvate i ubiju, nije me briga. Dosta će mi biti da ti dadem dokaz ljubavi. O, sine groma, odakle je tolika žestina? Hoćeš dakle biti munja koja uništava? Isus se smiješi zbog vatrenosti i predloga Jakovljevih. Oh, barem te vidim nasmiješena. To je već plod ovih mojih predloga. Što kažeš, Ivane? Moram li privesti u dijelo moju misao da podignemo učitelja koji je utučen zbog tolikih odbijanja? Oh da, hajdemo mi. Vratimo se govoriti, pa ako ga budu opet napadali kao kralja riječi, kao kralja rugla, kralja bez novca, ludog kralja, udarajmo čvrsto dok ne primijete da kralj ima i vojsku vjernih i da ovi nisu spremni na izrugivanje. Nasilje je ponekad korisno, idimo brate. Odgovori mu Ivan koji ne sliči više sebi jer on uvijek blag sad je tako srdit. Isus stane između dvojice, privuče ih u naručaj da ih obuzda i reče Ali čujete li ih a što sam ja propovjedao kroz toliko vremena? Oh, iznenađenje nad iznenađenjima. Pa i Ivan, moja golubica, postao je jastreb. Pogledajte ga kako je ružan, smrtnut, smeten, nagrđena lica od mržnje. Oh, sramote! I vi se čudite ako feničani ostaju indiferentni, ako su židovi prkosni, ako me rimljani izgone, kad vi prvi niste još ništa razumjeli poslije dvije godine što ste sa mnom. Kad ste vi požutjeli od krivnje što je imate u srcu. Kad vi izbacujete iz srca moju nauku ljubavi i praštanja, odbacujete je kao nešto ludo, a prihvaćate nasilje kao dobrog saveznika. Oh, oče sveti, ovo je doista poraz umjesto što kao jastrebovi izoštravate kljun i panđe, ne bi li bilo bolje da budete anđeli koji se mole ocu da dade snage svome sinu? Kada se je to vidjelo da Oluja čini dobro svojim gromovima i svojom tučom? E pa dobro, za spomen na ovaj vaš grijeh protiv ljubavi, na spomen kako sam vidio da se na vašim licima pojavio izgled čovjeka životinje, namjesto čovjeka anđela, što bih ja htio da uvijek vidim na vama, nadjednu ću vam nadimak, sinovi groma. Isus je poluozbiljan dok govori upaljenim sinovima Zebedevim, ali njegov ukor traje samo do njihovog pokajanja, pa ih on lica ozare na ljubavlju privije na svoje srce govoreći, nikada više tako ružni i hvala za vašu ljubav, pa i za vašu prijatelji, reče okrenut prema Andriji, Mateju i rođacima. Dođite, Amo, da i vas zagrlim. Ne znate li da, kada i ne bih imao drugo do veselja da vršim volju oca moga i vašu ljubav, da bih bio uvijek sretan, pa kad bi me i čitav svijet čuškao. Žalostan sam, ali ne zbog sebe, zbog mojih poraza, kako vi kažete, nego zbog samilosti prema dušama koje odbijaju život. Sada smo, evo, svi zadovoljni. Nije li tako, uvelika djeco? Hajde, dakle, pođite k onim pastirima koji muzu stado i zatražite malo mlijeka u ime Božije. Ne bojte se. Reče vidjevši zbunjeni pogled apostola. Poslušajte s vjerom, dobit ćete mlijeka, a ne batina, jako je čovjek feničanin. I šestorica pođoše dok ih Isus čeka na putu. U isto vrijeme moli tužan Isus, koga nitko neće. Vraćaju se apostoli s malom vedricom mlijeka i kažu, onaj je čovjek rekao da ti dođeš onamo, mora s tobom govoriti ali ne može hirovite koze ostaviti malim pastirima. Isus reče, onda pođimo tamo jesti njihov kruh. I svi pođu na liticu po kojoj se veru hirovite koze. Zahvaljujem ti na mlijeku što si mi ga dao. Što želiš od mene? Ti si nazarenac, zar ne? Onaj koji čini čudesa? Ja sam onaj koji propovjeda vječno spasenje. Ja sam put kojim se ide pravom Bogu. Istina koja se dariva. Život koji vas oživljuje. Nisam čarobnjak koji čini čudesne stvari. Čudesa su objave moje dobrote i vaše slabosti koja treba dokaze da može vjerovati. Ali što želiš od mene? Eto, ti si bio pred dva dana u Aleksandrošenu. Da, i što? Ja sam također bio sa svojim kozlićima, pa kad sam shvatio da nastaje gužva, pobjegao sam, jer je običaj napraviti gužvu i onda krasti što je na tržnici. Svi su lopovi, feničani, kao i ostali. Ja to ne bih smio reći, jer mi je otac obračenik, a majka sirika, a ja sam obračenik. Ali istina je. Dobro, vratimo se na stvar. Bio sam ušao u neku štalu sa svojim blagom očekujući kola moga sina. I navečer, izlazeći iz grada, susreo sam neku zaplakanu ženu sa kčekicom u naručju. Prošla je osam milja da dođe k tebi, jer ona živi vani u polju. Pitao sam je što joj je. Ona je obračenica, bila je došla da prodaje i kupuje, čula je za tebe. I u srcu joj je sinula nada, potrčala je kući i uzela malu, ali s teretom se ide polagano. Kad je došla do skladišta braće, tebe više nije bilo. Ona braća su joj rekla, istjerali su ga odavde, ali sinoć nam je rekao da će ponovno sići u tir. I ja, koji sam također otac, rekao sam joj, pa onda pođi onamo. Ali ona mi je odgovorila... A ako poslije svega što se je dogodilo, on pođe drugim putem da bi se vratio u Galileju? Rekao sam joj, uh, poslušaj, proći će ovim ili drugim graničnim putem. Ja pasem između Rohoba i Lesem dana, upravo uz onaj put što graniči s Naftalijem. Ako ga vidim, reći ću mu riječ obračenika. I eto sam ti rekao. I neka ti Bog naplati. Ja ću poći k ženi. Moram se vratiti u Acib. Ideš u Acib? Onda možemo poći zajedno ako ne zazireš od jednog pastira. Ne zazirem od nikoga. Zašto ideš u Acib? Tamo imam janjce, osim ako ih više nema. Zašto? Jer je tamo zlo. Ne znam je li to bila čarolija ili što drugo, Znam da mi je moje lijepo stado bilo obolilo, zato sam doveo ovamo koze koje su još zdrave, da ih odjelim od ovaca. Ovdje će ostati s dva sina, sad su u gradu na trošku, ali vraćam se tamo da vidim kako ugibaju moje lijepe ovce obrasle u vunu. Čovjek uzdiše. Gleda Isusa i ispričava se. Govoriti tebi, koji si onaj što jesi u ovim stvarima i žalostiti te tebe koji si i onako već ožalošćen s načinom kako s tobom postupaju ludost je. Ali ovce su ljubav i novac za nas, znadeš li? Shvaćam, ali ozdravit će. Nisi dao da ih pogleda netko koji se u to razumije. Oh, svi su mi rekli istu stvar, Ubij ih i prodaj njihove kože. Nema se što drugo raditi. Zaprijetili su mi da pače ako ih budem vodio amo tamo, boje se da se ne zaraze njihove ovce. Zato ih moram držati zatvorene i sve ih više ugiba. Oni u acibu su zli naš. Isus jednostavno kaže, znam. Ja kažem da su mi ih učarali. Ne, ne vjeruju takve pripovijesti. Kada dođu tvoji sinovi, hoćeš li odmah odputovati? Odmah. Za čas će biti ovdje. Jesu li ovo tvoji učenici? Zar samo ovi? Ne, imam ih još. A zašto ne dođu ovdje? Jednom sam u blizini Merona susreo skupinu njih. Na čelu im je bio jedan pastir. Tako se govorilo neki visoki, jak, imenom Ilija. To je bilo u listopadu, čini mi se. Nešto prije ili poslije blagdana sjenica. Zar te je sada napustio? Nijedan me učenik nije napustio. Rečeno mi je da... Što? Da ti, da farize, a u jednu riječ, da su te učenici napustili iz straha i jer si ti neki... Džavao, reci samo, znadem to. Tvoja dvostruka zasluga što svedno vjeruješ. I poradi te zasluge nisi li mogao ili možda tražim nešto svetogrdno? Reci to, ako je zlo, reći ću ti. Zar nisi mogao u prolazu blagosloviti moje stado? Čovjek je savu tjeskobi blagoslovit ću tvoje stado. Ovo. I podigne ruku, blagoslivljajući raspršene koze, kao i stado ovaca. Vjeruješ li da će ih moj blagoslov ozdraviti? Kako ozdravljaš ljude od bolesti, tako možeš ozdraviti i životinje. Kažu da si sin Boži, a Bog je stvorio ovce. One su dakle očeve, ja nisam znao da li je bilo prikladno to tražiti, ali ako se može, učini to, gospodine, a ja ću ponijeti u hram velike prinose hvali. Ili ne, daću ću tebi za siromahe, to će biti bolje. Isus se smiješi i šuti. Nadođu pastirovi sinovi, a onda se Isus sa svojima i sa starcem uputi, ostavljajući momčiće da čuvaju koze. Idu hitro želeći brzo doći u kedeš i odatle brzo izaći nastojeći da stignu na put koji sa mora ide prema unutrašnjosti. Mora da je onaj isti koji se račva pod norta kojim su već prošli idući u Aleksandrošene. Barem toliko razabirem iz razgovora pastira s učenicima. Isus je sprijeda sam. Ali nećemo li imati drugih neprilika? Pita Jakov Alfev. Kadeš nije pod onim satnikom. On je izvan feničke međe. Za satnike je dovoljno ne izazivati ih, jer se i onako ne zanimaju za vjeru. A k tome nećemo se tu zaustaviti. Što? Zar ćete napraviti preko 30 milja u jednom danu? Pita pastir. Oh, mi smo vječni putnici. Idu i idu, stignu u kedeš i prešli su ga bez neprilika. Uzmu izravni put. Na stupu je označen acib. Pastir ga pokaže govoreći. Sutra ćemo biti tamo. Noćas ćete biti kod mene. Poznam seljake dolina, a mnogi su na međi Feničkoj. Dobro, preći ćemo granicu. Zastalno nećemo biti odmah otkriveni. Oh, straže! Bolje bi bilo da ih postave za razbojnike. Sunce zapada, a udoline, kako su šumovite, ne mogu sigurno zadržati svjetlost. Ali pastir pozna teren i ide sigurno. Stigoše do nekog zaseoka te nekoliko kuća. Možda nas ugoste, ovo su Izraelci. Upravo smo na međi. A ako nas ne budu htjeli, poći ćemo u drugo selo, tamo preko na Feničkoj strani. Nemam nikakvih predrasuda čovječe. Pokucaju na neku kuću. Ti, Ana, s prijateljima, dođi, dođi i neka Bog bude s tobom, reče neka vrlo stara žena. Uđoše u prostranu kuhinju što je razveseljava vatra. Brojna obitelj svih doba okupljena je oko stola, ali uljudno ustupaju mjesta pridošlima. Ovo je Jona, ovo je njegova žena i djeca i unuci i snahe, Patriarhalna obitelj gospodinovih vjernika, kaže pastir Ana Isusu. A onda okrenuvši se starom Joni, a ovaj što je sa mnom, to je rabi Izrelov, onaj koga si ti želi upoznati. Blagoslivljam Boga što sam gostoljubljiv i što večeras imam mjesta. I blagoslivljam rabija koji je došao u moju kuću, te molim blagoslov. Ana tumači da je Jonina kuća kao svratište za putnike koji od mora idu prema unutrašnjosti. Svi posjedaju u toploj kuhinji, a žene poslužuju na došle. Toliko je poštivanje da su skoro ukočeni. Ali Isus razrješuje situaciju uzimajući oko sebe, odmah poslije jela mnogobrojnu djecu, zanima se za njih te se odmah zbliže. A iza njih, u ono kratko vrijeme, što dijeli večeru od počinka, domaći se ljudi odvažiše i pričaju što su sve znali o Mesiji, tražeći nove stvari. A Isus ispravlja, potvrđuje, tumači dobrostiv u mirnom razgovoru, sve dok putnici i domaći ne odu na počinak, pošto ih je Isus sve blagoslovio.